Vjernici su oduvijek različitim simbolima svjedočili svoju vjeru. Tako je i Splićanin iz naše sljedeće priče iskazao ljubav prema zaštitniku svoga grada. Šurbaco poznat svim vjernicima koji dolaze u Splitsku katedralu u znak zahvalnosti Bogu i privrženosti Svetome Duji, odlučio se na terasi svoga stana postaviti kip zaštitnika grada Splita i cijele Splitsko-makarske nadbiskupije. Vi potisan, prvi je imam ovdje Ivan Cvitanović, koji je eto umra i nije ostvario želju. On je već razrađiva to da se ispri katedrale na onoj zelenoj površini, na jednom velikom postolju, napravi kip, Kuzma Kovačić je treba napraviti. Umra i nije se ostvarilo. Ja sam toliko sretan da sam da nešto Splitu, jer ovo je Split, ostaće Sveti Duje. Split je tako dobio kip Svetoga Duje koji se klesao od 11. mjeseca prošle godine i to od 1400 kg bračkoga kamena, napravljena je skulptura visoka 1,40 m. Dakle, prije manje od godinu dana Šurbaco je došao kod mene i zamolio me da zapravo konačno realiziramo taj skulpturu Svetoga Dujma za koju znam da se o njoj priča gotovo 17 godina koliko sam ja ovdje u ovom podnevlju i da ovaj grad vapi za tom skulpturom svoga patrona. Ja sam s radošću isti tren pristala to raditi zato što sam znala da kad se jednom takva prilika pruži za jedan ovakav grad najljepši na svijetu, barem je meni, uopće nije bilo problema. Radila sam ga s puno ljubavlji i stalnom molitvom, duj me, blagoslovi me i duj me, blagoslovi svoj grad. Evo ga, nadam se da će biti lijep i turistima, da će ga uočiti na ovom tu dijelu, jer vidim da se ovdje jako puno turista kreće i da će Splićanima dati svoj blagoslov. Kip Svetoga Duje blagoslovio je katedralni župnik don Tomislav Čubelić i to 7. lipnja u čast dolaska pape Franje u Bosnu i Hercegovinu.